Danas nešto drugačije okruženje, mislim u prirodi smo, ali idemo posjetiti cestu koja je stara 2000 godina. To jest idemo posjetiti rimski put koji se nalazi na planini Konjuh. Sa mnom su danas tu Boro. Pozdrav! I Dejan. Dobro jutro. Planina Konjuh imala uvijek veliki značaj kroz historiju, pa tako i evo prije 2000 godina napravljena je cesta koja je spajala ovaj kraj sa Rimskim carstvom, a razlog najvjerojatnije pravljenja ove rimske ceste je blizina rudnika. Recimo u Tuzli imamo rudnike soli, u Srebrenicu su tamo bili drugi rudnici, pa je to spajalo najvjerojatnije ta područje. I kao što možete vidjeti, nalazimo na prvi dio rimskog puta. Ovaj put je u malo lošijem stanju, to jest ova dionica puta je nešto lošijem stanju, ali ćemo se spustiti do dijela koji je jako očuvan. Gusta borova šuma. I ovdje je vidljivo kamenje sa kojim je pravljena cesta. Kako se približavamo ovoj očuvanoj dionici puta, kamenje nekako postaje sve vidljivije i cesta je sve vidljivija. Dolazimo na lokaciju koja se zove Dobre vode, ako se ne varam, i tu se nalazi najbolje očuvana dionica rimske ceste. Evo nas. Kažu da je ovo najbolje očuvani dio i najbolje očuvana dionica rimskog puta na Balkanu. Iako je prije nekoliko godina očišćeno ovdje, vegetacija ponovo preuzima, pada u granje, lišće i iglice sa borova, tako da trebalo bi ovo održavati, ali u našoj državi to nije toliko bitno. Na ovom ovdje dijelu možete vidjeti kako su pažljivo gradili cestu, tako da na svako 10-20 metara imamo ove kao stepenike, a to je u stvari služilo da voda se ne zadržava na putu i da silazi prema dole u šumu. Znači vidite ovo kamenje, kažem, nakon 2000 godina, pored ovakve vegetacije silne, je ostalo na mjestu. Namjerno sam sišao ovamo sa ceste da vam pokažem, znači, kako je urađena dobro drenaža za ovu cestu. Da je ona i dalje, znači, kroz 2000 godina izdignuta iznad ostatka područja ovdje. To jest, tlo na kojem se nalazi cesta je izdignuto pa sigurno nekih metar i pol. I dan danas stoji tako. Ovaj put je očišćen, sad kolika je ova dionica, zaboravio sam tačno, a učestvovao sam u otkopavanju ovog puta. To se desilo prije par godina. I ova dionica puta vodi duboko u planinu Konjuh i potrebno je naravno istražiti to dalje. Ali evo, kao što vidite, na Balkanu, kod nas u Bosni, šta se dešava preko ceste. Nešto što je staro 2000 godina, sada je upitno će li opstati, koliko će trajati nakon modernog čovjeka i ovih ljudi koji se življavaju na prirodi.
Nije grom derno, brate, ali se nešto je desilo, jer ne vidim kako. Jedno je stablo puklo. Skoro pa po pola. Evo ga ovdje. Najvjerojatniji vjetar. Nakon što je Osmansko carstvo došlo na ova područja, oni su često koristili rimske puteve. Iako su došli 1500 godina nakon Rimskog carstva, ti putevi nisu bili ni blizu kvaliteta rimskih puteva. Tako su često Osmanlije koristile te puteve i prilagođavale rimske puteve svojim putevima, pravili svoje kaldrme, ali kažem, nikada nisu napravili kvalitetne ceste koliko su pravili to Rimljani. Kada je ova dionica puta očišćena, organizovana je kao predstava ovdje i pozvani su zvaničnici koji su došli tu na otvaranje. Moje lično mišljenje i iskustvo tada, to je mišljenje, mislio sam da će nešto da se uradi po tom pitanju i da se navaknu neka sredstva kako bi se dalje nastavila istraživanja na ovom lokalitetu. Ali evo, kao što vidite, još uvijek ništa nije urađeno. Ali šteta stvarno. Čak i ovo, pošto je vegetacija stvarno ovdje jaka, vrlo brzo će ponovo da vrati sve u prvobitni položaj. Mada kada smo kopali, nasloge zemlje su bile možda nekih 10 cm samo iznad ovog puta. Evo nas, pijemo kafu na rimskoj cesti, to jest pripremamo kao pravi moderni Rimljani. Wow! Šumski ekspres. Kafa na rimskom putu. Ovaj put se nalazi u blizini magistralnog puta Kladanj-Sarajevo. Znači, kada se krene iz Kladnja, možete pratiti signalizaciju koja je postavljena pored ceste gdje piše Via Romana i rimski put, rimska cesta. I jako blizu je, mada vam treba terenac da bi došli do same lokacije gdje možete ostaviti auto, ali vrijedno je svakako da se posjeti. Imamo neku nadu da će ovaj video možda doći do nekih ljudi da malo bolje razmisle o ovom, ljudi na pozicijama i da nešto urade i da zaštite ovaj biser, da kažem. Planina Konjuh je stvarno bogata ovakvim stvarima i pretvoriti u turizam gdje može donijeti i pravi, da kažem, turizam održivi koji može donijeti zaradu od svega ovoga, a uz to da se zaštiti ovaj put. Rimska cesta se nalazi na teritoriju općine Kladanj. Malo prije sam rekao gdje možete naći, tako da možete odvojiti vrijeme i doći ovdje uz laganu šetnju do rimske ceste. Završavamo s današnjom avanturom.
proveli smo ugodno popodne na rimskoj cesti koja je stara 2000 godina, koja je odjeljevala i prirodi i ljudima 2000 godina, a da li će preživjeti modernog čovjeka ne znamo. Veliki pozdrav od nas trojice, pretplatite se na naš YouTube kanal, zapratite nas na društvenim mrežama i veliki pozdrav. Vidimo se uskoro, ćao! Iako nismo planirali, odlučili smo se da posjetimo i Djevojačku pećinu. Pa evo, ostanite s nama i dalje. Dejan je prvi krenuo, popeo se do pećine, vodi ove strme stepenice koje nisu baš tek tako lagane. Evo ga, pećina, poznata Djevojačka pećina u Kladnju. Ovo što je ograđeno ovamo, je ograđeno s razlogom, jer na ovoj stijeni ovdje postoje pećinski crteži, ostaci pećinskih ljudi, to je crteža iz prahistorije, kada je čovjek bio u nekom začetku civilizacije. Ali kako je moderan pećinski čovjek isto to radio, bilo je neophodno da se ovo zaštiti kako se ne bi, evo, Idris upisivao i slično. Morali su ovo uraditi. Evo vidite, ovdje imamo crteže iz prahistorije pećinske. Tu ima i crtež, vidite ga, kao krilate djevojke. Legenda koja se veže za ovu pećinu je ta da je neka prošla vremena djevojka neka kao dokaz, šta ja znam, hrabrost ili nešto htjela da pokaže da je hrabra i došla je da naspe vode u bunar koji se nalazi u pećini i ono što su joj tražili jeste kao da ostavi neki dokaz da je ona unutra bila i ona je zabola breteno, tako predanje kaže, ako se ne varam, i kako je bio mrak i nije se vidjelo ništa, ona je to zabila sebi u suknju i kada je pokušala da krene, mislila je da je nešto uhvatilo i da je drži, ona je tu od straha umrla. Nismo baš ponijeli opremu za pećinu, ali eto, imamo neke lampe. Sada ćemo otići do tog mjesta gdje je ona po predanju ukopana, vidjet ćete njen grob i bunar iz kojeg je kao došla da naspije vodu. Evo ovdje možete vidjeti to grobno mjesto gdje je kao po predanju ukopana ta djevojka. I evo vamo vidite bunar koji se nalazi unutar, koji je ona došla da naspije vodu. Ima vode, ima. Ima. Izašli smo iz pećine i vraćamo se ka automobilu. Već smo napravili odjavnu špicu, nema potrebe ponovo da to radimo. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali. Veliki pozdrav!